šećerna bolest tipa 2, bolesti srca i krvnih žila, te neki karcinomi. Sve su to posljedice debljine s kojim se danas suočavaju sve dobne skupine. U gotovo svim krajevima svijeta, a posebno zemljama u razvoju, debljina je poprimila epidemijske razmjere s više od 700 milijuna debelih odraslih osoba u svijetu. Među europskim zemljama Hrvatska je pri vrhu ljestvice s 20% pretilih stanovnika te sa 60% onih s prekomjernom težinom. Plan je da debljina i šećerna bolest do 2025. godine ne rastu. Znači, nije cilj smanjiti, nego cilj je da ne raste. To govori dovoljno koliko je taj problem velik. Glavni uzrok debljine bez sumnje je hrana, odnosno nepravilan i nekvalitetan način ishrane. U posljednjih 10 godina konzumacija zaslađenih napitaka porasla je za trećinu, a unosi se i previše soli. A to je prije svega unos namirnica koje imaju pod navodnicima nekakve skrivene kalorije. To je zapravo visokoenergetski bogata hrana koja ima slabije nutritivne vrijednosti. I to je ono da budete siti, a da zapravo nutritivno ste slabije opskrbljeni. Statistike donose poražavajuće brojke kada se govori o debljini kod djece. U svijetu ih je preko 40 milijuna, od čega je polovica mlađa od 5 godina. U Primorsko-goranskoj županiji pak 13% školske djece je preuhranjeno. Ako gledamo školsku djecu između 11 i 17 godina, vidimo da praktički nedovoljna fizička aktivnost je zastupljena u većini europskih zemalja u gotovo 80% te školske populacije i sličan problem je i kod nas i to je definitivno u ovom trenutku svjetski problem. Preventivne mjere u suzbijanju debljine koje preporuča i Svjetska zdravstvena organizacija su smanjeni unos šećera i soli za 30%, smanjenje unosa duhana, snižavanje visokog krvnog tlaka te povećanje tjelesne aktivnosti. Kao što znate, navike se dosta teško mijenjaju. Možemo mi imati divne letke i prekrasne zdravstvene programe ako ne počnemo utjecati na usvajanje zdravih navika, zdravih stilova života. Ovakvi skupovi kao što su danas upravo osvješćuju javnost da trebamo puno više učiniti za svoje zdravlje.